Ovaj video je podržao Surfshark, ali o tome malo kasnije. Netflix je vrlo jako završio 2021. i zaočekivati je da će start nove godine ipak biti malo mekši, malo manje atraktivan. Ja sam svejedno našao dosta, dosta novih zanimljivih stvari koje nam stižu u prvom mjesecu. Ajmo vidjeti koje. Dota se voli uspoređivati s lolom kad su video igre u pitanju, ali kada pričamo o serijama, to stvarno nije fair za radit. Bez obzira što je, nije genijalna kao Arkane, dota je bila dovoljno fora da me zanima što nas čeka u drugoj sezoni ili kako to oni e, vole pratiti u drugoj knjizi. E, prva je sezona završila u top 10 u 47 zemalja tako da ovo stvarno nije bez veze stvar. E, druga sezona je amenovana dosta brzo e, nakon što je emitirana, cirka 3 tjedna nakon emitiranja mislim i dosta su je brzo zgotovili u niti 9 mjeseci ako ja dobro računam. Tako da ako volite animirani fantasy, ovo je za vas. Ozark još nisam počeo gledati, masa ljudi mi je to već preporučila, ali fali sati u danu, znate kako je. Ulovit ću ju kad se dijete rodi, onda ću sigurno imati više vremena. Ove krimi drama, nekakav financijaš preseli s obitelji u neko malo mjesto i tamo mora prati dilerima pare. Ima iznos koji mora oprati, ima rok za to, Patrick, pardon, Jason Bateman je u glavnoj ulozi. Kroz e, ove tri sezone im se valjda svašta izdešavalo, a kompletna serija bi trebala dobiti svoj zaključak baš u ovoj četvrtoj sezoni. I onda bi to bilo to od Ozarka, osim ako se ne odluče za spin-off, pa animirani, pa verziju za djecu... Nikad ne, na rubu rata je predratna biografska drama i s jedne strane me ful zanima film, s druge strane dosta strahujem jer će biti, da će biti možda smeće jer ima Jeremy Ironsa. I nema ne morate me krivo shvatiti, ja jako volim Jeremy Ironsa, tip je strašna karizma i talent, ali ima taj nezgodan običaj da se gura u filmovi koji na kraju ispadnu loši. Ovdje pratimo jednog britanskog diplomata koji doputuje u Miken, malo pred početka drugog svjetskog rata, gdje, mu, gdje se nalazi i njegov bivši školski kolega, ali taj radi za njemačku vladu i budemo vidjeli ovdje ekipu koja će postati vrh njemačke nacističke stranke i još hrpu drugih poznatih povijesnih lica. O fotokopirnici ne znam puno, film je indonezijske produkcije i pobrao je hrpu hrpu nagrada. Radi se o studentici čiji pijani selfie procuri u javnost i radi toga ona ostane bez stipendije. Stvar je da se ona ničeg ne sjeća, ni pijanstva, ni selfija. Zna samo da je bila na nekom partiju. I onda uz pomoć frenda koji radi u fotokopirnici, odatle ime, oni pokušavaju dokučiti što se desilo te kobne noći. I film je izdominirao Indonezijski filmski festival i zato sam ga stavio na ovaj popis. Pobrao je valjda sve moguće nagrade koje su se mogle pobrati. I još je prvi prvijenac Vregasa Bantuneje. Prvo, pa fotokopirka. A ovo nije prvi put da Surfshark VPN podržava neki moj video i nadam se da neće biti ni zadnji. Ako niste znali, Netflix ne košta isto u svim zemljama i svoj sadržaj ima podijeljen po geografskim regijama. Sve zemlje nemaju isti sadržaj, a Surfshark vam omogućuje da se prikažete kao da dolazite iz bilo koje zemlje na svijetu i onda samim time možete gledati doslovno bilo što što Netflix ima u svojoj ponudi. A, a ovisno o zemlji iz koje se vi prikažete da dolazite, možete dobiti i jeftiniji Netflix. Surfsharkom stavljate jedan ekstra sloj sigurnosti između stroja preko kojeg ste spojeni na net i stranice na koju se spajate. Što je super korisno kada se spajate na javne Wi-Fi mreže. Surfshark VPN vam onda dođe kao zaštita i od malvera. I dosta online sadučana ima različite cijene za različite zemlje, pa i to treba malo istražiti. Po istoj cijeni možete pristupiti Surfshark VPN-u na neograničenom broju uređaja. Teoretski cijela familija može biti na Safarku. Trenutno je u toku blagdanska akcija koja traje do kraja godine gdje možete dobiti 83% popusta i 4 mjeseca mukte. Dakle kliknite na link u opisu, imate tamo i moj promokod i to ulovite dok to traje. A ako iz bilo kojeg razloga ne budete zadovoljni, u roku od 30 dana možete tražiti povrat novaca. Doslovno ne možete izgubiti ništa, možete samo dobiti a istovremeno podržavate i mene i moj kanal. Milina El Paramo! je španjolska horor drama i priča nam priču o obitelji koja se sastoji od djeteda i lude mame i oni žive u i osjećaju se kao da ih nešto promatra i neugodno im je. I to što ih se gleda svaki dan se približava svakim danom sve više i više. To je otprilike zaplet, ovo mi se čini jako nisko budžetno sa samo četiri, ja mislim, uloge, ali mali budžet kod horora ne znači baš puno. Možda uspijem i ženu nagovoriti da ovo pogleda sa mnom, tko zna? Prema ovom što si čula sad, bili gledala to? Aha, dobro. All of Us Are Dead je korejska serija, nešto kao Beverly Hills, ali sa zombijima. Ovdje pratimo grupu učenika koji su zapeli u školi usred zombi apokalipse. Baš nemaju sreće ono. Taman misliš da ne možeš gore i ti si pored svega još i u školi. Ovo je adaptacija popularnog webtoona Now At Our School, ja očito ne pratim prave webtoonove, ali red je da vam u svakoj ovoj najavi najavim nešto južnokorejsko. Pa eto, neka to bude ovo ovaj put. Možda ja ovdje nisam ciljena demografija, ali siguran sam da će biti klinaca koje će ovo zanimati. U arkivu 81 je jedan arhivist ili arhiver, ne znam koja je točna riječ, angažiran je da restaurira neke filmske trake, neke filmašice koja se bavila istraživanjem nekog opasnog kulta. Ovo je serija horora s misteri žanra i nemam baš puno informacija osim ovih koje sam vam upravo sada dao. Još da vam navedem par poznatih filmova koji dolaze na Netflix u prvom mjesecu. Dakle, Burtonov Big Fish. To nek vam bude lektira i u nedeljnom live-u u Sejani Polu ću vas provjeriti ako ste gledali. Stiže i Braveheart, povijesno netočan, ali svejedno super film Mela Gibsona. Stiže horor komedija Gremlini, to isto morate pogledati. I Happy Feet stiže, oba, od tipa koji je napravio Mad Max Fury Road, da znam. Svijet je jako čudno mjesto. I hrpa filmova o ninja kornječama stiže. Koja je vama bila najvaž... najdraža ninja kornječa? To me zanima. Meni je bio Michelangelo. Vaše predloge šimnite u komentare dole da se svi nađemo nešto novo za gledat. Iskoristite akciju Surf Sharka dok još traje. Opalite subscribe, postanite member, možda dobijete majicu. Hvala lepa, lako noć.